poštovani uzvanici na ovoj svečanoj sjednici, sve vas skupa pozdravljam, širokobriježankama, širokobriježanima čestitam dan vašeg grada koji slavite u povodu blagdana Velike Gospe, jednog od simbola grada Širokog Brijega. Vama, gospodine gradonačelniče, hvala lijepa na pozivu na ovu svečanu sjednicu, hvala lijepa i na prilici da vas pozdravim, da vam se kratko obratim. I ovom prilikom izražavam svoje zadovoljstvo, zahvalnost na izboru na časnu poziciju u Saboru Republike Hrvatske. Puno puta smo prethodnih godina iz usta različitih nositelja političkih funkcija u Republici Hrvatskoj čuli kako Republika Hrvatska ima ustavnu obavezu skrbiti o Hrvatima izvan Republike Hrvatske, uvijek se isticalo o Hrvatima Bosne i Hercegovine. S druge strane, mi smo počesto bivali nezadovoljni, bili uvjereni da smo žrtve različitih kompromisa, različitih takozvanih viših interesa, da nam je počesto padalo na pamet da nas više ne štite. Čini mi se da se okolnosti pomalo mijenjaju. Republika Hrvatska je danas članica Europske unije, članica NATO-a, može jače, glasnije stati iza nas. Isto tako, čini mi se da pokojnog predsjednika Tuđmana nitko kao predsjednik Plenković nije stao čvršće, jače uz nas, nitko jače i više nije lobirao svih ovih godina od predsjednika Plenkovića. Isto tako, to je, dakle, ta ustavna obaveza pretvorena u proteklom sazivu Sabora koji je usvojen u jednu deklaraciju o položaju hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, koja daje jednu drugu dimenziju ovom članku Ustava. Ne zaboravimo da mi u Bosni i Hercegovini još uvijek živimo u nedefiniranim, neizvjesnim, za nas nepravednim političkim, gospodarskim i inim odnosima. Da je tome tako svjedoče i događanja u proteklom periodu koji se kroz medijski i druge prostore provlače na način kako to paše ili odgovara nekima drugima. Povijesna istina zasnovana na činjenici i dokumentima da je Hrvatska vijeće odbrane branilo i odbranilo Bosnu i Hercegovinu, isto tako branilo i odbranilo Republiku Hrvatsku, čemu onda strka i zbrka i prigovori oko dodjele priznanja. Dakle, mi prigovaramo što nisu i ostali, što to nije davno prije. To je jedan od segmenata koji dokaziva da još uvijek nismo slobodno demokratsko društvo. Isto tako, ne možemo, nećemo i ne smijemo odustati od borbe za punu jednakopravnost i sve ostale slobode koje nam kao narod ovdje u Bosni i Hercegovini pripadaju. Vjerujem da imamo snage, znanja, mogućnosti, jedinstva, da to i ostvarimo. Vama, gospodine gradonačelniče, pozivaju se opet na ovu deklaraciju i svim vašim kolegama ovdje u Bosni i Hercegovini iz reda hrvatskog naroda na raspolaganju za pojačanu gospodarsku suradnju koja je definirana isto u toj deklaraciji. Cijenim da većina gospodarskih subjekata koji imaju poslovni interes u Bosni i Hercegovini nije kvalitetno informirana o pogodnostima, prednostima investiranja u Bosni i Hercegovini. Moja obaveza je i inzistirati i lobirati za jaču institucionalnu suradnju, isto tako na pojačanu realizaciju projekata prekogranične suradnje na raspolaganju u svakom obliku. Vama, gospodine gradonačelniče, iskreno čestitke na postignućima, a ne samo u ovoj godini kako je to prikazano u video prilogu. Podsjećam sve vas, sve nas, čime to ste se vi u Širokom Brijegu ili u drugim sredinama ovdje u Hercegovini predstavljajući svoje općine govorili. Dakle, tada smo pričali o stradanju, hvalili se malo ponosom, prkosom. Danas ovdje vi u Širokom Brijegu postali ste sredina prepoznatljiva i po kulturi, po akademiji, po športu, pogotovo po gospodarstvu, mnogim drugim oblastima, uz značajne iskorake koje ste napravili u poboljšanju kvalitete uvjeta života vaših sugrađana. Još jednom iskreno čestitke, još jednom hvala lijepa i sve najbolje. Thank you.